Proljeće je konačno stiglo, a sunčevi zraci su obasjali našu kuhinju. Na stolu se nalazi doručak, ostatak planinarskog graha koji će nam dati energiju za naše putovanje. Danas krećemo u rodno selo mog muža, Tulovići, mjesto ispunjeno uspomenama i tradicijom. Obavit ćemo nekoliko vrtlarskih radova u našem vrtu kod kuće gdje živi svekar, u kojoj je i naša priča započela prije 15 godina. Ovaj put dijelim sa vama drugi dio puta do našeg mjesta odredišta. Kao i svaki put kada ovdje stignemo, pomislimo kako je ovdje priroda naprosto magična. Zrakom se širi divni miris behara koji uz zvukove vrijednih pčelica stvara jedno prekrasno okruženje koje samo jedno selo daleko od gradske buke može da ima. Na ovom putu je naš sin puzao kao beba i kasnije napravio svoje prve korake. Napravio je svoju prvu vožnju biciklom i imao prvu utakmicu sa svojim ocem. Za ovo mjesto nas vežu divne uspomene koje nosimo svugdje sa sobom i koje svaki put ožive dolaskom u selo. Prije nego smo počeli svoj posao u vrtu, napravila sam nekoliko snimaka dronom dijela zaseoka rodnog mjesta mog muža. Sigurna sam da će neki dijelovi probuditi divne uspomene kod ljudi koji su rođeni ovdje i kojima Tulovići više nisu adresa stanovanja.
Dok dron polako leti iznad zelenih prostranstava i malih puteva muževog rodnog mjesta, u nekome će probuditi i ponovo oživiti uspomene na djetinjstvo. Ovaj prelijepi kraj sa svojim šumovitim brdima i mirisnim vrtovima nije samo mjesto nečijeg rođenja, već je i dom prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Neke od ovih kuća su bile središte života nečije porodice, a danas samo podsjećaju na priče koje smo slušali i generacije koje su otišle. Ovo malo selo, smješteno u zelenilu prirode, nosi sa sobom brojne uspomene koje su duboko urezane u srcima onih koji su ovdje odrasli. Iako su neki domovi prazni, a njihovi stanari odselili u potrazi za životom, s vremena na vrijeme neki od onih koji su odrasli u Tulovićima dolaze nazad samo da bi posadili vrt ili proveli nekoliko dana u svom rodnom kraju. Putevi su ispunjeni sjećanjima na prošlost, na igre koje su se igrale između kuća, na miris svježe pečenog hljeba koji je dolazio iz domaćih kuhinja i na zvukove smijeha i radosti djece. Svaka od tih uspomena nosi posebnu priču o danima kada su Tulovići bili puni života i zajedništva. Dok dron snima ovu prelijepu sliku, shvatam da, iako se život u Tulovićima promijenio, ljubav prema ovom mjestu nikada ne nestaje. Lijep je osjećaj biti dio nečega i osjećati poštovanje prema dragim ljudima, prema njihovim korijenima i tradicijama koje se prenose sa generacije na generaciju. Rodno mjesto mog muža, Tulovići, ostaje vječna inspiracija, mjesto gdje se spaja uspomena, priroda i neizbježna nostalgija. Svekar nije bio kod kuće. On je također obavljao svoje vrtlarske obaveze sa muževim amidžom i strinom u njihovom vrtu. Svekar nije mogao odoljeti. U vrtu su nas dočekali iskopani redovi za sijanje krompira koje je napravio upravo svekar.
A znaš šta, po meni on može ovo malo i previše odavio. Vidi mački gdje se popio. Nastavili smo istim redoslijedom i upravo dok sam redala krompir u zemlju, došao je svekar i opet nas nije ostavio bez pomoći. Posio 4 rede krompira po 15 mutičišta. Jednu što imaš speći plita. Hajde. Hoćeš da ja pomognem vam za... Sjedi basare. Odmori. Vidiš tu, Ovaj.
Nakon što smo završili sjetvu krompira, nastavila sam sjetvu graška, a nakon toga odmah i sjetvu luka. Dok smo obavljali sjetvu luka, počela je kiša i napustili smo svoj posao u vrtu kako bi se odmorili uz jednu kafu na svekrovoj terasi u društvu Amidže i strine mog muža. Stavio kafu. Ja. Ajde. Ne bio. Ja volim. Ja, vidiš šta ja nabavio. Svaka čast, isti. Pa evo, za laminate, za... Kad dođeš kupatlo... To se ne more izvući. Ja. I kupatlo kad dođeš opet... se posebno uzme. Ne, uzmi, hvala, samo... Šta ću ti ja, jel, misli o sebi? Nisam ni gladan. A znaš šta Sajo, ima ih lako pokasno. Do duše Mike ne može, on jede i on je benju. Pitala benju. Uskoro je bilo vrijeme za povratak kući. Pozvali smo svekra kod nas na roštilj zajedno sa muževim bratom i njegovom porodicom. Kao što je proljeće donijelo novu životnu energiju, tako su i naši trenuci ispunjeni radošću i toplinom. April je mjesec kada se priroda budi, ali i vrijeme kada se okupljamo sa najdražima. Uveče nakon napornog dana, zrak svježine sa roštilja donosi miris koji okuplja porodicu i prijatelje. Ovaj trenutak, jednostavan, ali prepun emocija, bio je pravi odraz proljeća
koje nas podsjeća na važnost zajedništva i sticanje lijepih uspomena. Znala sam da su upravo ovakvi trenuci ono što život čini posebnim. Ova proljetna večera neće biti samo sjećanje na jedan skromni rođendan mog muža, već i na ljubav, porodicu i čaroliju koju proljeće donosi u naše živote.